Pozdrav, ja sam Paula Vitez, vi slušate i pratite podcast Glas mladih. Potrošačka zajedno. Prava. Eurozona. Međunarodna suradnja. Očuvanje identiteta. Ekonomski izazovi. Zaštita domaćih proizvoda. Europski izbori. Erasmus projekti. EU fondovi. Obnovljiva energija. Europske vrijednosti. Glas mladih. Ovoga tjedna izdvajamo najzanimljivije razgovore i reportaže emisija Hrvatskoga radija koje se bave EU temama. Srednja strukovna škola Kralja Zvonimira već par godina provodi projekte iz programa Erasmus+. S učenicima je za emisiju EU i mladi Radio Knina razgovarala Vesna Jašek. Da, išli smo na Erasmus u Njemačku. Dosta toga sam naučila vezano za praksu, o 3D printeru, printanju i to. Upoznala sam dosta iz drugih država, ti koji su isto bili na tome projektu. A jesi li možda održala kontakte s nekim od tih koji si upoznala tamo? Da, došlo je do usavršavanja, malo poboljšanja engleskog jezika, tako smo komunicirali i dalje sam u kontaktu s nekim sa tog projekta iz drugih država. Kakva je razlika? Jesi možda primijetila razliku kod nas i tamo? Dosta su organizirani i mislim i mi smo organizirani, ali oni su puno stroži po tom pitanju. Družili smo se dosta svi, išli smo na te obilaske po Leipzigu i Berlinu. Upoznali smo Joška, to je ipak naš reprezentativac. A kako te se uopće dojmila Njemačka, evo to što se tamo vidjela, dakle oni su u Evropskoj uniji, oni su naprednija zemlja, što ti znači uopće Evropska unija? Pa da, mogućnost odlaska, poznavanje jezika novih, njemački na primjer i možda mogućnost ostati tamo raditi i vratiti se nakon nekog vremena i vamo poboljšati naše prostore. I... Koliko imaš godina? 16. Što misliš od ovih 18-godišnjaci? Jel bi trebali bi izići sad na ove europske parlamentarne izbore i glasat? Trebali bi, ja mislim. Hvala ti lijepa, Iva. Ekonomsko-birotehnička i trgovačka škola Zadar dobila je Erasmus akreditaciju u području strukovnog obrazovanja i osposobljavanja. Što akreditacija donosi školi, otkrila je Iva Rogić u razgovoru s ravnateljicom ekonomske škole Zdenkom Sršen-Juričević. Evo, znamo da je ovo veliki uspjeh, ali što to točno znači za školu? Pa evo, kao što ste rekli, veliki je uspjeh jer je škola zadovoljila, odnosno zadovoljila je svim uvjetima i ostvarila visoki broj bodova koji znače kvalitetu jedne prijave i dobila priliku provoditi znači nove EU projekte u svom obrazovnom programu idućih 5 godina. Znači sama akreditacija dodjeljuje se za razdoblje od 1. veljače 24. do prosinca 27. I 5 godina je nama nekako naš europski put kojeg smo mi u strategiji razvoja naše škole zacrtali, sada znatno olakšan, jer ne moramo više klasično prijavljivati svoje Erasmus plus projekte. I dalje, znači, prijavljujemo, ali sada na temelju našeg plana kojeg smo izradili, puno jednostavnije aplicirati i provoditi same projekte u školi. Akreditacija je dobrodošlica jedna u Erasmus obitelj, znači nagrada nama za jedan kvalitetan program kojeg smo napisali za iduće razdoblje od 5 godina u svrhu znači provedbe mobilnosti u okviru razvoja svoje organizacije. Koje to prilike otvara za učenike? Pa mi kad smo pisali akreditaciju, znači postavili smo, bilo je potrebno postaviti nekakva 3 cilja koja akreditacijom želimo ostvariti. Prvi cilj je bio omogućiti učenicima znači stjecanje novih stručnih znanja i vještina te primjenu naučenog koje dobiju kroz redovno obrazovanje u stvarnom radnom okruženju. Jer naime, mi smo ekonomsko-birotehnička i trgovačka škola i često je teško pronaći nekakvu praksu koja nije nama, koja nije sama unutar kurikuluma definirana i mi na ovakav način pokušavamo naše učenike kroz jednu kvalitetnu stručnu praksu u inozemstvu da dobiju, znači omogućiti im uvid u način rada gospodarskih subjekata u razvijenim europskim gospodarstvima, a naravno da su tu dodatni benefiti kao što su poboljšanje znanja stranog jezika, nova međunarodna iskustva. Znači,
u nekakvom našem planu želimo učenicima pružiti dodatnu vrijednost njihovom obrazovanju. Nešto što u redovitom obrazovnom sustavu ne mogu dobiti, a u velikoj će mjeri utjecati na njihov školski uspjeh, daljnje školovanje, zapošljavanje. Sutra će imati u svojim referencama da su svoju stručnu praksu odradili, na primjer, 3 tjedna u Sevilji, kao što planiramo za početak. Uh-huh. Nekakav drugi cilj. Moramo gledati, znači, i općenito na dimenziju same ustanove. Znači, cilj je kako profilirati školu kao kvalitetnu ustanovu za strukovno obrazovanje uz razvijenu evropsku dimenziju same obrazovne ustanove. I znači, imamo, ovaj cilj ima za svrhu postaviti školu kao, znači, nekakvu kvalitetnu ustanovu za strukovno obrazovanje koja je integrirala tu evropsku dimenziju svoje obrazovne programe i prakse. I na takav način nastojimo osigurati prepoznatljivost i pozitivan ugled škole, što će naravno imati kao nekakav krajnji učinak privlačenje učenika, roditelja, partnera, znači, koji cijene kvalitetu obrazovanja. Mi ćemo se fokusirati i ne samo kroz Erasmus, fokusiramo se i kroz druge projekte kao što su, na primjer, škola i ambasador Europskog parlamenta. Imali smo jedan veliki Inter-EG projekt. Znači, fokus je na integraciju europske dimenzije u svoje obrazovne programe. Znači, i s tim ispunjavamo sve ono što je u biti glavni aspekt ove akreditacije, a to su međukulturalno razumijevanje, mobilnosti učenika, mobilnosti nastavnika, suradnja s europskim školama i organizacijama. Tako da nas to vodi našem trećem cilju kojeg smo postavili u akreditaciji, a to je bilo unapređenje profesionalnog razvoja nastavnika, strukovnih posebno, jer je ovo strukovna akreditacija, kroz mobilnost osoblja. Tako da i naši nastavnici će se kroz ove aktivnosti u sudjelovanju, znači u međunarodnim mobilnostima, nekako će staviti fokus svom stručnom usavršavanju, iskustvu u inozemstvu kako bi unaprijedili svoje vještine, razumijevanje različitih obrazovnih pristupa i proširili svoje, znači, međunarodne perspektive. Ovo do sad nismo imali u školi, ovo će biti prva mobilnost nastavnika kroz ovu akreditaciju. Puno koristi zapravo donosi akreditacija Erasmus. S obzirom da su učenici od 1. do 4. razreda srednje škole onako u osjetljivoj dobi, koliko oni prepoznaju sve prilike koje im otvaraju ovakvi projekti? Evo, iskreno, lani, moram biti ovako malo sentimentalno, pisali smo projekt i projekt je bio u klasičnom apliciranju za Erasmus Plus i projekt je bio na čekanju. Ja vam ne mogu pisati razočarenje tih učenika kad nismo lani dobili dovoljan broj bodova, jer zbilja interes djece je velik. Nakon nekoliko provedenih uspješnih Erasmusa, djeca nam se vraćaju zainteresirana za stvari koje možda u redovnom školovanju nikad nisu primjećivali. Tako da, evo, ja ovu godinu smo planirali nekako 33 učenika iz svih naših zanimanja poslati na različite mobilnosti, 7 nastavnika, a napisali smo nekakav plan svake godine povećanje po 30%. Tako da to će biti jedna zbilja velika brojka učenika koji će sve ove benefite koje smo naglasili kroz jednu dobru strategiju škole, a ona je zbilja napisana jako dobro. Mi smo imali 82 boda. Prvi prijavitelj koji je dobio prvo mjesto ima 84. Tako da strategija je napisana jako dobro, isplanirana do detalja. Evo, tako da ja zbilja očekujem veliku zainteresiranost učenika. Odlično, puno vam hvala na razgovor. Hvala vama. Slušanje glazbe gotovo u potpunosti se preselilo na neke od mnogobrojnih glazbenih streaming servisa, čije tržište je doslovce eksplodiralo, a stižu nova pravila za popularne glazbene streaming servise. Teja Barić snimila je anketu, a Kristina Bokanić za Europlan razgovarala je s Milanom Majerovićem Stilinovićem. Što se tiče kvalitete, sviđa mi se. Mislim da nemam nekakvih zamjerki, nema ni reklama. Mislim, to je na premium za plaćanje. Što se tiče ovo kao što se ne plaća, to je dosta loše po meni, jer reklame su praktički isto koji na YouTube-u, tako da to po meni nema smisla. A od glazbe slušam stranu, manje više samo stranu.
Povremeno znam slušat na feštama i to XU Rock i to cajke isto, ali nije da ih slušam u slobodno vrijeme svojom voljom. Nisam htjela plaćati neku aplikaciju za slušanje pjesama, no kad sam imala YouTube, morao je ekran ostati upaljen da bi se slušale pjesme, plus bile su reklame i onda bi jako, jako često zapravo stisla nešto u džepu i prebacila na drugu pjesmu, izašla iz aplikacije i ekstremno mi je to trošilo bateriju mobitela. Što se tiče glazbenika, stvarno trenutno isto preferiram strane glazbenike jer njihova scena i njihova industrija više raznolika nego trenutno što je naša. No iskreno, što se tiče, slušam ja i naše glazbenike, samo naše glazbenike iz prošlosti, više kao specifično XU bendove i takve izvođače. Besplatne platforme kao što je YouTube ima previše reklama i to mi se ne sviđa i ometa me, tako da eto, to je moj izbor. Pa ja više slušam strane, zato što imaju više izbora, više žanrova i mislim da naša glazba, barem novija, nije baš neke kvalitete. Eventualno poslušam neki XU i to je to. Pa više slušam strane autore, ali slušam i domaće, tako da u mom spektru je sve. Pa ja uglavnom preko YouTube-a slušam. Domaći ili strani autori? Definitivno strani. Nije u mom džiru ova domaća. Unatoč ogromnoj konzumaciji glazbe na internetu, dostupnosti više od 100 milijuna pjesama i eksponencijalnom rastu streaminga glazbe, tržište postaje sve nesigurnije za većinu autora koji traže da im se osigura poštena naknada za održivi nastavak rada. O tome se intenzivno raspravlja i u Europskom parlamentu, koji je nedavno usvojio izvješće o tržištu glazbenog streaminga, a koje priznaje postojanje značajnih problema s kojima se suočavaju kreativci. O detaljima izvješća i zakonskim izmjenama na razini Europske unije vezanim uz autorska prava razgovarali smo sa Milanom Majerovićem Stilinovićem iz sektora komunikacija HDS ZAMP-a, udruženja koje je ujedno i član Europskog udruženja autorskih društava. Što to znači za autore, odnosno što znači za korisnike glazbenih streaminga? Izvješće priznaje postojanje značajnih problema s kojima se suočavaju glazbenici, kreativci na tržištu digitalnog streaminga i u njemu se predlaže niz inicijativa na razini cijele Europske unije, zapravo kako bi se napravili zdraviji temelji za takozvani održiviji ekosustav glazbe, ali u svakom slučaju za pravedniji sustav vrednovanja korištenja glazbe na digitalnim servisima. Što to konkretno znači pravedniji? Pa, tržište je po sudu i udruga koje zastupaju glazbenike tako veliko i tako je značajno kontrolirano od strane nekoliko velikih dominantnih multinacionalnih kompanija da se interesi pojedinačnih kreativaca pa i udruga kreativaca iz malih zemalja poput naše rijetko i slabo čuju. I zato i mi odavde iz Hrvatske zapravo kao dio europske inicijative pokušavamo utjecati na to da se i hrvatska, ali i europska glazba, zahvaljujući boljoj zakonskoj regulativi, preciznijoj regulativi, lakše za početak nađe, bude lakše dostupna na digitalnim glazbenim globalnim servisima, a drugo da je njezin tretman od strane onih koji uređuju i nude tu glazbu korisnicima širom svijeta, da bude transparentniji i da bude povoljniji, posebno za male repertoare malih zemalja, malih naroda kao što je hrvatski. Naravno, ne tražimo nadzastupljenost, ali tražimo barem nekakvu proporcionalnu poštenu zastupljenost i vidljivost, a nju je u uvjetima velike globalne utakmice sa angloameričkim repertoarom ili sa latinoameričkim repertoarom, sa repertoarima velikih ili korejskim, azijskim repertoarima, jako teško postići. Ako sve prepustimo baš samo tržišnoj utakmici, onda se može, a i događa se već to, da se na globalnim servisima zapravo najviše nude, preporučuju i plasiraju nova djela uglavnom onih glazbenika koji dolaze iz velikih zemalja
moćnih, glazbeno moćnih zemalja, posebno Sjedinjenih Američkih Država pa i Britanije, ne samo zato što su oni atraktivni i zanimljivi u publici, nego i zato što jedan dobar dio tih glazbenika imaju ugovore sa velikim glazbenim multinacionalnim kompanijama koje su ujedno i u vlasničkoj strukturi istih tih glazbenih servisa. Pa evo, pojednostavljeno rečeno, čini nam se, nama malima, da tako kažem pod navodnike, da velike multinacionalne kompanije koje su u dilu ili u vlasničkom udjelu velikih glazbenih servisa, naravno imaju interes gurati one koji već pripadaju njihovom poslovnom modelu, a da često zanemaruju sve ove druge. Evo recimo konkretno glazbenici iz Hrvatske, vrlo malo njih pripada tako nekakvim tim velikim katalozima. Dugoročno se jasno vidi kud to vodi. To vodi u dominaciju velikih, u nestajanje malih, u gubitak raznolikosti, u gubitak dakle praktički i kulture. Ako ste tako mali da se nigdje ne uspijevate izboriti, vi onda u nekom trenutku zapravo postate potpuno nerelevantni. Mi u Hrvatskoj, ali i u Europskoj uniji, svi zajedno znamo i vjerujemo da se i u Hrvatskoj radi, i vidimo to iz dana u dan, da se radi sjajna glazba, nova mlada glazba, da imamo nove sjajne mlade glazbenike koji imaju što ponuditi. Sad je samo pitanje kako da se svi zajedno izborimo, da se i to što oni imaju nuditi, da se to ipak dobaci nekako do svijeta, a da ne bude ugušeno interesima velikih tech kompanija. Ok, dakle, Europski parlament je usvojio to izvješće o tržištu globalnih streaming servisa i koja je sad daljnja procedura? Ništa nije jednostavno, nažalost. Ovo izvješće poziva Europsku komisiju da dakle predloži zakonske odredbe da se osigura transparentnost algoritama po kojima se plasira i bira nova glazba na sve te digitalne servise, da se osigura transparentnost sustava za dakle preporuku sadržaja na streaming platformama, ali i da se jednostavno te servise na neki način primora da poštuju obaveze što se tiče osiguranja vidljivosti, dostupnosti, evo, dijela manjih repertoara. Današnji svijet i digitalni svijet, a i politički, u kojem se sukobljavaju veliki interesi, nije jednostavan. Govorimo o dugim i kompliciranim procesima. Dakle, i u glazbi je isto koji je u politici, geopolitici. Glazba je jednako kao i sve druge kreativne industrije, u nekom trenutku ipak industrija, ili je neke druge industrije smatraju nečim što se može doista ono profitabilno iskoristiti, a prema tome jest slično su pravila. Nije jednostavno, posebno na ovom tržištu u kojemu se stvari tako brzo mijenjaju. Dakle, u nekom trenutku smo svi zajedno, nam se činilo sjajno, imamo glazbene platforme, servise koji nedvojbeno nude glazbu kao osnovni proizvod, naplaćuju to svojim korisnicima za nekakvu izvjesnu količinu novca, dakle nema više one nelegalnosti koja je trovala internet i kreativnu zajednicu desetljećima, ali s druge strane čim se to donekle reguliralo, iako su postoci koje autori konkretno dobivaju ili izvođači još uvijek vrlo mali u odnosu na ono što dobivaju, na primjer, sami vlasnici digitalnih platformi, opet su nekakvi, ne može se reći. Opet postoji nekakav ugovor, koliko god je eventualno jedna strana bila nezadovoljna i željela njegovu promjenu, ali ipak postoji nekakva nadoknada. To su možda mrvice, ali ok, mrvice su. I onda se sad već, evo, posebno prošle godine događa ta cijela nova prijetnja, zapravo koja je prijetnja. Istodobno i možda i zapravo i ima tu i prednosti, ali ima puno i prijetnji i nejasnoća u vezi korištenja umjetne inteligencije koja će promijeniti sve industrije. Evo, sigurno će se jako, jako osjetiti u glazbenoj industriji i u prodaji glazbe. Hvala vam što ste i ovaj tjedan bili uz podcast Glas mladih. Slušajte nas i pratite na TikToku. Migracije. Zaštita osobnih podataka. EU projekti. Glas mladih. Programski sadržaj ostvaren je uz potporu i u suradnji s Europskim parlamentom.